Posjet liječniku. Gdje je najbliža bolnica? Gdje je najbliža bolnica? Gdje je najbliža bolnica? Trebam liječnika. Trebam liječnika. Trebam liječnika. Imam bolove u trbuhu. Imam bolove u trbuhu. Imam bolove u trbuhu. Imate li slobodan termin? Imate li slobodan termin? Imate li slobodan termin? Koliko traje čekanje? Koliko traje čekanje? Koliko traje čekanje? Trebam recept za lijekove. Trebam recept za lijekove. Trebam recept za lijekove. Imam alergiju na penicilin. Imam alergiju na penicilin. Imam alergiju na penicilin. Koji su simptomi gripe? Koji su simptomi gripe? Koji su simptomi gripe? Riječnik. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Gdje je najbliža bolnica? Gdje je najbliža bolnica? Gdje je najbliža bolnica? Trebam liječnika. Trebam liječnika. Trebam liječnika. Imam bolove u trbuhu. Imam bolove u trbuhu. Imam bolove u trbuhu. Imate li slobodan termin? Imate li slobodan termin? Imate li slobodan termin? Koliko traje čekanje? Koliko traje čekanje?
Koliko traje čekanje? Trebam recept za lijekove. Trebam recept za lijekove. Trebam recept za lijekove. Imam alergiju na penicilin. Imam alergiju na penicilin. Imam alergiju na penicilin. Koji su simptomi gripe? Koji su simptomi gripe? Koji su simptomi gripe? Riječnik. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Gdje je najbliža bolnica? Gdje je najbliža bolnica? Gdje je najbliža bolnica? Trebam liječnika. Trebam liječnika. Trebam liječnika. Imam bolove u trbuhu. Imam bolove u trbuhu. Imam bolove u trbuhu. Imate li slobodan termin? Imate li slobodan termin? Imate li slobodan termin? Koliko traje čekanje? Koliko traje čekanje? Koliko traje čekanje? Trebam recept za lijekove. Trebam recept za lijekove. Trebam recept za lijekove. Imam alergiju na penicilin. Imam alergiju na penicilin. Imam alergiju na penicilin. Koji su simptomi gripe? Koji su simptomi gripe? Koji su simptomi gripe? Riječnik. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Liječnik, bolnica, klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled. Liječnik, bolnica,
klinika, recept, lijekovi, simptomi, bol, pregled.